Ja sam Adam Komčić, rođen sam u mjestu Brestovec-Orehovički, koji se nalazi u općini Bedekovčina. Akademski sam glumac i radim u Zagrebačkom gradskom kazalištu komedije. Tri riječi koje bi me okarakterizirale, teško je na kratko ovako razmisliti i odgovoriti, ali mislim da me karakterizira riječ upornost, da me karakterizira riječ domoljublje i da me karakterizira riječ estetika, odnosno lijepo. Od publike se dobiva najtočniji povratni moment o onome što radiš, dakle u izravnom kontaktu. Isto tako ti kontakti znaju dosta puta istrpljivati, biti napor i ono što možda glumca zamara. Pjevanje se u mojem životu kao profesionalni poziv javlja još na akademiji. Konkretno mi prve 2 godine imamo predmet glazbene naobrazbe i svi oni koji dolaze na akademiju sa nekim glazbenim predznanjem koristi ih se kako bi te svoje talente razvijali dalje. Tako da evo, skoro prije 10-ak godina zajedno sa kolegama Vidom Balogom, Rajko Suhomolčanom, Adalbertom Turnerom osnivam kvartet Gubec. Pa moj glumački poziv je prvenstveno poziv, dakle to nije posao koji bi se odrađivao 8 sati u uredu, nego je posvećenost jednoj umjetnosti, dakle jednom vidu umjetnosti, jednom načinu života koji je zapravo u mojem slučaju od 0 do 24. Pa naravno da me ova nova životna uloga promijenila, o tome sam vam upravo govorio. Postao sam ponosnim ocem i jednostavno realizirao sebe i na tom polju. Mislim da je to najveličanstvenije polje kada možete jednostavno ostaviti na najljepši način traga iza sebe i gledati u tom tragu kroz vlastiti odgoj svojeg djeteta, realiziranog sebe i na neki način reći da ste svoj život zaokružili sa time što imate svojeg nasljednika. Eto, smatram da uzorom mogu biti jedino svojim poštenim radom i kvalitetnim prezentiranjem kroz sve ono što sam nabrojio da radim i upravo zbog toga što sam ja osoba koja jako voli svoj kraj, voli svoje mjesto iz kojeg dolazi, voli svoje Hrvatsko Zagorje, voli svoj materinji jezik. Mislim da to mladi, pogotovo iz ove regije, dakle Hrvatskog Zagorja, prepoznaju i vide da nema tako malog mjesta i nema zapravo te škole ili tog zvanja koje bi bilo neostvarivo za čovjeka. Živjeti život sretno i dati jedan djelić svoje radosti drugima. Pjesma se zove Za tebe, moje ljubavi. Otišao sam na trg ptica i kupio sam ptica za tebe, moje ljubavi. Otišao sam na trg cvijeća i kupio sam cvijeća za tebe, moje ljubavi. Otišao sam na trg roblja i kupio sam okove, teške okove za tebe, moje ljubavi. A zatim sam otišao na trg roblja i tamo sam te tražio, ali te nisam našao, ljubavi.